Pripadnici kanadskog bataljuna toga dana pronalaze tijela mrtvih vojnika i civila i izvještavaju o sumnji provođenja etničkog čišćenja. Od prije 30 godina. Došli smo u znak sjećanja na žrtve iz Divosela, Čitluka, Počitelja, sela i zaseoka u Medačkom džepu, koje su ubijene u ratnim zločinima od prije 30 godina. Poštovane Ličanke i Ličani, svi vi koji ste došli iz različitih dijelova Hrvatske i naročito naši gosti, predstavnici Republike Srbije, savjetnik predsjednika Vučića, specijalni savjetnik za nestale predsjednika Vučića, gospodin Goran Matić, ambasadorica Republike Srbije u Hrvatskoj sa svojim suradnikom. Hoće proto. Nas, onome o čemu se inače sve zna, što je i sudski utvrđeno do najbrutalnijih detalja likvidacija i ubistava, odlučio sam se da se koristim rečima Dragana Pjevača, kojeg je Zoran pomenuo, čovjeka iz ovog kraja, koji je dugo bio predsjednik koordinacije srpskih udruženja nestalih u Srbiji. Uspon je ravan, nizbrdo vitla kamenje. Dolina je nekad bila odva oka, kraj kojih se bacalo kamena s ramena, a struk je centrirao koreografiju vašara. Uspon je ravan. U šumi koja je nježno polegla ljudske tragove, u dimnjake naselila noćne ptice i životinje.